susreta, molim da izađu pored takmičara, gospodin Toskić Šaban, koji će biti sa... Posjetioci, čast mi je predati mikrofon predsjedniku organizacionog odbora i članu sportskog društva Pavoča, gospodinu Emilu Apriliću, koji će govoriti ovu predsjedniku. Poštovani dame i gospodo, dragi sportisti, cijenjeni gosti, poslije kratke i očekujemo uspješne organizacije Serijerskog šampionata u boksu, prema protokolu otvorit ćemo prvenstvo. Prvenstvo otvoreno. Hvala.